Znali smo da ćemo pamtiti Brno i znali smo da su za kraj rezervirane suze. Suze pobjednika ili poraženih, to je bilo glavno pitanje. Nakon 2-2 u Zadru i dojma da smo mogli i morali više, hrvatska fudbalska reprezentacija doputovala je u Češku s jasnom računicom. Pobjeda nas vodi na svjetsku smotru u Litvu dogodine. U odnosu na prvi susret u Zadru dogodile su se dvije promjene u našoj petorci. Umjesto kartoniranog Postružina uletio je Matošević, a umjesto Kanjuha starta Novak. Uz njih su hrvatskih 4+1 činili Primić na vratima, te Luka Perić i kapetan Franko Jelovčić. Kod Čeha su 2 od 3 oboljela od korone očito bila negativna na zadnjem testiranju, a jedan od njih, David Drozd, našao se u početnoj petorci zajedno sa Zarubom, Slovačekom, Kudelkom i vratarom Ondrejom Vahalom, koji je zaliječio ozljedu i stao na gol. Mnogi su spominjali da nam treba rani pogodak i rani pogodak smo dočekali u 4. minuti. Nakon udarca Jelovčića, Vahala odbija loptu do Novaka. On ne propušta priliku i Hrvatska ima start i snova, 0-1. Ali Češka je žilava, Hrvatska uvijek padne na jeftin trik. Tako je nažalost bilo u 7. minuti kada su kombinacijom nakon slobodnog udarca Česi došli do izjednačenja. Pogodio je Mihal Holi za 1-1. Češka je nastavila s pritiskom preko svog ponajboljeg igrača, Radima Zarube. Njegov volej u 8. minuti izazvao bi uzdahe da dvorana nije bila lišena gledateljstva. U 11. minuti Hrvatska je pokušala preko Novaka, brani Vahala. Na drugoj strani raspoložen je Zaruba. Silovitim udarcem testira našeg vratara Zorana Primića. On je spreman. Svi su isticali da je Hrvatska blagi favorit u ovom srazu zbog individualne kvalitete. Vjerojatno su tu mislili na Darija Marinovića između ostalih. Parket čist kao suza, udarac Vedrana Matoševića filigradski precizan. Hrvatska opet vodi i što je još važnije, anulirali smo 2 gola Češke u gostima. Ali Česi uvijek nađu način kako se vratiti u igru. Bili su na rubu izjednačenja kada je Kudelka čekao loptu na drugoj vratnici, ali Novak kolosalnom intervencijom čuva prednost Hrvatske. Ponovit ću još jednom, uvijek Česi pronađu način, pa su ga ipak našli na isteku prvih 20 minuta igre. Zaruba je potegnuo s velike udaljenosti, lopta se od Novaka odbija i vara Primića. Češka Hrvatska 2-2. Prvih 10 minuta nastavka primjetan grč kod obje reprezentacije. U 24. minuti Primić je obranio udarac Seidlera. Naravno, tu je i taj fatalni Zaruba. Silovit udarac, Primić je postigao dobru radnu temperaturu. Hrvatska prvu prijetnju u nastavku slaže nakon udarca iz kuta. Maro Đuraš prima glavom, a potom slijedi duboko silazna preko gola. U 31. trese se vratnica Češkog gola nakon udarca Marinovića. Perić se potom uhvatio za gol i pomaknuo ga. Minutu nakon posla Vahali zadao je Marinović. Na drugoj strani terena u hrvatskom šestercu svjedočili smo lukavštini Tomaša Vnuka. Prozreo je njegove namjere Primić. Magnituda uloga sputala je obje reprezentacije koje su prilično oprezno odradile preostalo vrijeme. Hrvatska je najkonkretnija bila preko Novaka u 38. Sirena za istek 40. minute dočekana je s 2-2 na semaforu, što je značilo da nam slijede produžeci. Tijekom kojih je Hrvatska opet bila bliže pogotku od protivnika. U 42. minuti Marinovićev udarac je prebrz za Perića na drugoj vratnici. Do kraja prvog produžetka otvorila se prilika Jelovčiću, ali desna noga nije forte našeg kapetana. Zato je naš kapetan u 50. minuti osvojio loptu i nastojao provući nekako do Matoševića. Međutim, Česi su se uspjeli obraniti i dočekati kraj produžetaka. Čak štoviše, Česi 7 sekundi prije kraja na dvostruki test stavljaju Zorana Primića. Ocjena odličan za vratara Skvera. Drama nije mogla biti veća, čekalo nas je raspucavanje sa 6 metara. Svi su bili precizni do 4. serije kada Zoran Primić upisuje obranu i otvara meč loptu za Hrvatsku. 5. serija, kapetan futsal Dinama Davor Kanjuh ima priliku generacije, ali njegov udarac brani Vahala. U 6. seriji za Hrvatsku promašuje Horvat. Ali potom nas u život vraća Žarko Luketin. U 7. seriji pogodili smo i mi i Česi, a onda je za Hrvatsku propustio pogoditi Matošević.
Još jednom se nismo uspjeli izvući. Rezerva Jiří Vokoun pogađa i tu je priči bio kraj. Suze nisu bile radosnice, a večer se na kraju pretvorila u tragediju. Ono što žulja je činjenica da smo svi zajedno svjesni da ova generacija hrvatskih majstora kvalitetom svakako spada na svjetsku smotru. Ostaje nam nada da će tuga na kraju biti promatrana kao tek jedna od etapa na putu prema nečem velikom jednoga dana, u bliskoj budućnosti. Ma čudo, evo mi pa sad tamo komentiramo da ove dvije utakmice da ih vratiš realno, da dobiješ jednu tri razlike, drugu tri razlike, ono nevjerojatno. Znači, učimo se, stvaramo šanse, zabijamo lijepe golove, ne znam, oni s centra puknu, odbije se lopta, uđe, prilike koje smo imali sami na golmana, pa sad i ovaj penal, na kraju imaš sve, znači, igrača koji možda nema najveći udarac u ekipi, sve se poklopi kako treba i neće. Mislim, ja ne mogu momcima ništa zamjeriti, odigrali su stvarno vrhunsku utakmicu, dominirali su skoro cijelu utakmicu. Što da kažem, to je sport. Nažalost, to je floskula, ali ovdje stvarno tako ispada. Mislim da je opće, kako bi rekao, glupo raspravljati o nekoj igri jer ste bili bolji cijelo vrijeme. Imali ste svoje prilike, ali lopta nije htjela gol. Ne znam, evo, dominacija, skoro cijelu utakmicu, oni su nas možda par puta na početku iskontrirali, poslije stalno svaki napad je visio taj gol u ovamo. Ne znam, sam jako mi je teško da treba sjesti i pogledati utakmicu, ali meni se činilo da smo bili dominantni i bolji kad se ove dvije utakmice zbroje jako puno.